Imao sam. Znaš kako je bilo? A reci ti meni, kada ćete se vas dvoje konačno vjenčati? Pa kad kupimo stan. Dok vas smrt ne rastavi. Tko kaže da morate čekati do penzije? Ili dok ne bude kasno? Uzmite Erste stambeni kredit dok ste još mladi. Erste banka, jer ste vi na prvom mjestu.